Policija i spasilački timovi civilne zaštite nastavili su potragu za tijelom Tarika Mezetovića iz Zenice. 37-godišnjak nestao je u noći između petka i subote. Zadnji put viđen je u jednom ugostiteljskom objektu na lokalitetu Ušće u Zenici, gdje je bio sa prijateljima. Pretpostavlja se da je nakon izlaska iz objekta pao u rijeku Bosnu. Timovi civilne zaštite tražili su danas tijelo u Nabujeloj Bosni u mjestu Bočinja kod Maglaja, gdje su i ranije godina pronalažena tijela utopljenika. Nanosi su ogromni, mora se sporo ići da bi se pretražilo svaki korak, da ne bi se desilo situacija da preskočimo nešto, ne daje Bože, i tako dalje. Pretražujemo zaista sve moguće. Mi bi najsretniji bili zbog familije da i nađemo. Ko će to učiniti, mi to zaista ne znamo.